Uz moju bih dalje je bliže. U istočnom Sarajevu još traje sjednica glavnog odbora SDS-a. Očekuje se razmatranje zahtjeva 4 regionalna odbora koji su zatražili da rukovodstvo SDS-a podnese ostavke zbog loših izbornih rezultata te smjeni predsjednika Vukotu Govedaricu. Do sada je glavni odbor odbacio žalbu Obrena Petrovića o isključenju iz stranke. Novinarima se obratio i Milovan Bjelica, koji je također za saradnju sa SNSD-om i Miloradom Dodikom. Predao je, kaže, potpise trećine članova, što je po statutu dovoljno za sazivanje skupštine kako bi se održali unutarstranački izbori i smijenilo sadašnje rukovodstvo. Cilj nam je da dođe do stabilnosti u Srpskoj demokratskoj stranci. Po meni, ja sam rekao da nema stabilnosti bez novih izbora unutar stranke. Dakle, smjena, gospodina? Kompletno rukovodstvo s nama potpredsjednicima i predsjednikom stranke i generalnim sekretarom treba da svi odemo sa pozicija koje ima. Ako se to ne desi, hoćete li vi možda ići tragom vaših kolega pa se pridružiti? Ništa, ja da vam kažem, ja sam 28 godina u Srpskoj demokratskoj stranci, ja sam ostvario i stvarivo i 28 godina plivam u buri, imam problema i zdravstvenih i svega ostalog i molim vas, ja ne razmišljam ni u kakvoj poziciji, ni u Srpskoj demokratskoj stranci, a sigurno ću voditi računa o svojoj lokalnoj zajednici. I nijednim svojim potezom ne pokazujem da radim nešto izvan stavova Srpske demokratske stranke, a sloboda mišljenja je sigurno svakome zagarantovana i mišljenje i zato se borim da dođe do skupštine. Zasjedao je i glavni odbor PDP-a. Istaknuto je kako će njihovi zastupnici u Narodnoj skupštini djelovati opoziciono uz snažno promovisanje principa koji su u interesu Republike Srpske. Šef kluba koji broji 9 parlamentaraca bit će Perica Budalo, a zamjenica Jelena Trivić. PDP-ovci će i u državnim institucijama djelovati s ciljem zaštite interesa Republike Srpske. Vorenović je pozvao političke istomišljenike da im se pridruže kako bi radili na promjenama i stvaranju ekonomski snažnog društva. 70.000 glasova za Narodnu skupštinu Republike Srpske, skoro 85.000 glasova za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine i rezultat koji je izuzetno relevantan i za nas nama daje veću odgovornost u budućem radu i djelovanju.